tiče teme veleposlanika i imenovanja veleposlanika. Prvo, dakle, postoje dvije ključne stvari koje bih htio danas na tu temu naglasiti. Prva je da smo mi ti koji smo željeli na vrijeme pravodobnu rotaciju veleposlanika. U jesen 2020. na prijedlog Ministarstva vanjskih poslova sastavljena jedna potencijalna lista o ljudima koji bi mogli zauzeti neke diplomatske dužnosti. Dakle, predsjedniku nisu uručena napisana rješenja koje samo treba potpisati pa da neko postane opunomoćeni izvanredni veleposlanik. Bilo je data lista, sugestija Ministarstva vanjskih i europskih poslova, vlade, o potencijalnim kandidatima za neke dužnosti. Oni tada to odbiju i rekao je da neće imati neku listu, nego hoće 50-50. Još jedan put podsjećam, to je važno da javnost zna, pravila 50-50 nema. Ne postoji. Nije bila nikada praksa, niti odnosimo bilo koje vlade s bilo kojim predsjednikom ili predsjednicom. Dakle, to načela nema. To bi vam onda otprilike značilo kao da imate dvije diplomacije. Jedne veleposlanike koji su valjda odgovorni lojalni vladi i druge koji su odgovorni lojalni predsjedniku. To ne postoji nikad, to nije normalno. Prema tome, razgovarati o kandidatima i pregovarati onome ko će ići na pojedino mjesto se naravno podrazumijevalo s naše strane i tada. Ali oni su ti koji su to odbili. To je vrlo važno ima na ovo. Dakle, nije vlada ta, vidim da stalno plasira tezu, da je nama nešto stalo, da se ništa ne mijenja. A kako je to teza? Predsjednik i vlada bi se trebali dogovoriti o vanjskoj politici. Voditi neku usklađenu vanjsku politiku. Je li to točno? To govori manje više svi. Dolaze na platoje različitih televizija, pišu komentare, eto mi bi se trebali dogovoriti. Ajmo sad vidjeti što je realnost, što su postignuća i u čemu da se mi to dogovorimo. Prvo, ja kad gledam vanjsko-političke ciljeve Hrvatske, jesmo li ostvarili strateške ciljeve dublje integracije? Jesmo, jer to bio naš cilj. Ući u euro područje, ući u šengenski prostor. Jesmo ostvarili to? Jesmo. Kako? Djelovanjem političkih, prije svega vlade, sabora, a pomogla je u tom procesu i ova diplomacija o kojoj govorimo. Da li je tome pridonio nešto predsjednik? Ne sjećam se. Ne znam koji to doprinos bio njegov, oko dva strateška cilja dublje integracije. Da li smo mi u našem mandatu osigurali Hrvatskoj za razvoj 25 milijardi eura za cijelo ovo desetljeće? Jesu. Je li tome pridonio predsjednik? Ne sjećam se. Da li smo mi ostvarili enormne korake naprijed u odnosu recimo sa Sjedinjenim Američkim Državama? Jesu. Imamo bezvizni režim na koji smo čekali 3 desetljeća i ušli smo među prvima u global entry program. Ona prijedili obrambenu suradnju, energetsku suradnju. I on tome nešto pridonio, ja se ne sjećam. Zemlja gdje je, nažalost, recimo, preminuo veleposlanik, Francuska, gospodin Vučan, prijatelj, moj prijatelj, žao mi je da. Mi smo u trenutku kad je tamo otpravnica poslova, pisali strateško partnerstvo i napravili sporazum o kupnji Rafala nakon procesa javne nabave i time iskorijeno promijenili snagu Hrvatske vojske, osobito Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Bosna i Hercegovina, ključno pitanje za nas. Tu nas to isto sve zna, govorimo isto. Ne govorimo isto. Mi govorimo na način da hoćemo osnažiti Hrvate, kao ravnopravan i konstitutivni narod, a on to radi na način da nerijetko vrijeđa druge narode Bosne i Hercegovine i čini nam štetu. Imamo visokog predstavnika koji donose odluke koje pomažu hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, pa on ga nazvaju svinjarom. Svinjarom ga nazvaju. Njemačkog političara koji je tamo postavljen. Finska, Švedska, sjećate se one teze, ako uđu u NATO, proganjat će saborske zastupnike. Da ne govorim što je sve izgovorio nekim drugim zemljama. A najvažnija tema s kojom se bavi cijeli svijet, Putinova ruska agresija na Ukrajinu. Mi imamo politiku potpore i solidarnosti s Ukrajinom. On ima godinu i pol dana čistog ruskog narativa u svojim javnim nastupima. I sad ja pitam ove, koji tako najgoričak politički, kažu, ajde se vi dogovorite o vanjskoj politici. Kako ćemo se dogovoriti ako oko temeljnih pitanja imamo ili ogromnu aktivnost, napor vlade da ostvarimo strateške ciljeve, njegovo ignorantsko ponašanje prema glavnim ciljevima, njegov EU narativ se svodi, uzmite im sve pare i to je to.